Molio pod prvom točkom uobičajeno potpredsjednika, ispričavam se, Medveda, da nas izvijesti u vezi najnovijih informacija oko rješavanja posljedica potresa. Izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Stožer u povezivanju aktera na svim razinama težište aktivnosti usmjerava na obnovu. Do sad su ugovoreni radovi za obnovu 760 objekata. Obnovili smo 181 obiteljsku kuću, a u tijeku su radovi na obnovi 319 obiteljskih kuća. U obradi su prijave pristigle na javni natječaj za provedbu radova za obnovu na 1500 kuća, a objavljen je i javni poziv za obnovu daljnjih 1500 kuća. Nastavljamo sa uklanjanjem objekata koji prijete sigurnosti ljudi i drugih potresom razorenih objekata. Do sad smo uklonili 230 objekata, od toga 30 poslovnih, 14 stambeno-poslovnih, 8 više stambenih zgrada, 146 obiteljskih kuća, 12 javnih objekata, 11 gospodarskih objekata, 3 sakralna te pomoćna. Danas se uklanja 12 objekata. Što se tiče konstrukcijske obnove i izgradnje zamjenskih kuća, Ured Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine dostavio je 94 zaključka u vezi sa ostvarivanjem prava na konstrukcijsku obnovu i pokrenut je projekt za ugovaranje konstrukcijske obnove na 5 područja s po 50 kuća. Isto tako, analiziramo stanje obrazovnih ustanova. Pregledom školskih objekata ustanovljeno je da je 7 objekata nije uporabljivo, da je privremeno neuporabljivo 14 objekata na kojima je potrebna hitna sanacija, 26 objekata je uporabljivo. Do sada je uloženo oko 10 milijuna kuna za obnovu i sanaciju objekata, te ćemo i nadalje, a u pripremi nove školske godine, ulagati velike napore u svjetlu stvaranje pretpostavke za nesmetani početak školske godine. I za kraj želim vas izvijestiti da smo jučer na sjednici stožera od strane Građevinskog fakulteta dobili cjelovitu sliku, odnosno rješenja za sanaciju urušnih vrtača u Mečenčanima. S tim u vezi će stožer donijeti određene zaključke kako bismo započeli sanaciju urušnih vrtača u Mečenčanima. Evo toliko, hvala. Hvala lijepa. Primili smo na znanje ovu informaciju.